Govorimo o tome da zapravo ljudi ne vole političare, da političari su posebno zanimanje koje, kažu, baš i nije neko zanimanje, ali očito svi žele biti političari. Gospodin Jurčić? Pa da, politika je uvijek izazov. To postoji u ljudima. Svaki čovjek je političko biće. Svako sa svoje pozicije misli da može napraviti... Žele napraviti društveno dobro, opće dobro, ili žele ovu plaću, saborsku mirovinu i ovo ostalo? Pa ja mislim da jedno 2-3% ljudi, kao što postoje na jednoj strani 2-3% poduzetnika u društvu koji vozdi ne samo motiv nego da nešto stvaraju. Isto tako po mojoj procjeni postoji 2-3% ljudi koji se želi baviti politikom i stvarati društveno dobro. A opet pored toga postoji malo veći broj ljudi koji sebe žele uhljebiti, koji u svojoj glavi zamisle da mogu doći do neke pozicije na listi, pa tako ući u Sabor i riješiti svoje egzistencijalne probleme, svoj život, ugodan život. To je možda i za većinu ljudi se čini jackpot dobiti saborsku funkciju. Zapravo kad pogledate kakva je situacija danas u Hrvatskoj, da ste ovdje u državi, da imate plaću, ne znam, čini mi se 16-17 tisuća kuna, da ovamo su ljudi nezaposleni ili imaju prosjek plaće 5 tisuća kuna, pa se misli da imaju neke privilegije, pa nešto mogu ljudima pomoći, pa se to može iskoristiti. Tako da tu ima mješavine. Naravno u ovom velikom broju kandidata, mali je broj onih koji razumiju, bojim se, državništvo. Ono što u hrvatskoj politici je nestalo ili ako je postojalo, bilo je to u vrlo malim količinama zadnje vrijeme. Što je to država? Ja kad slušam političke rasprave zapravo i ne vidim u tim riječima državništvo i to je najveći problem u hrvatskoj politici. I ovima ljudima koji su na sceni, koji sebe smatraju političarima, često kad se otvori tema prihvaćaju svaku temu za razgovor, bez obzira što se radi o hrvatskoj državi, a ima tema svaka država od koje neće prihvatiti do takve teme razgovora. To se jednostavno ne dira. A na hrvatskoj sceni političkoj svatko ko nam ponudi neku temu ili otvori neko pitanje o kojem se ne razgovara, mi prihvaćamo razgovarati, tako da... Kao na primjer, imate neki primjer? Pa ima ove sve što smo imali, pa recimo ako pođemo od Haškog suda, ako pođemo od granica, ako pođemo od različitih sporazuma koje smo spojili, koje sklopili, zapravo što je god bilo ponuđeno ili otvorio pitanje razgovor s Hrvatskim, mi smo to prihvatili kao normalnu stvar, a nismo prema toj stvari gledali što je u suštini hrvatski nacionalni interes. Zapravo ono što ja vidim sad je veliki problem, to je što kod narod je polako pao u apatiju, zapravo narodu treba dati nadu, ali poslije 90. godine mi de facto nemamo ni približno da smo se približili nečemu konsenzusu što su to hrvatski nacionalni interesi. Zanimljiva tema od vas, ekonomiste, zapravo da ste otvorili tako političku jaku temu.